i ono što ima lijepo u islamu, salem, zovne imene, da zajedno to podijeli. Eto, to je ono što je lijepo ovdje u ovoj Bosni i Hercegovini. Fratar pali top za iftar. Zvuči neobično, ali u Bosni i Hercegovini to je tradicija. Zrak nam je isti, stvoritelja nam je naravno isti, duše su nam slične. Ovo je ljepota, znači ti prvo zapostiš Ramazan. A to je, za taj čin odpostiti mjesec Ramazana treba i hrabrosti. Ja mislim da treba biti čovjek i hrabar da započne to. Uvijek se prijeti ratovima, a mi nekako pokušavamo da tu smirimo situaciju, da ostali građani vide da može Bošnjak da sjedi i da se iftari sa katolikom, pa eto, bude ovdje i pravoslavaca i Albanaca, bude ambasadora, šejhova, hafiza, mi drugu domovinu nemamo. Iako su različite vjere, za njih je najvažnije zajedništvo, a Ramazan je prilika da to pokažu. Mi smo izgubili od 92. do 95. generacije mladih ljudi. Izgubili. Mi smo 30 godina izgubili, svađajući se i prepirući ko je kriv, šta je ko, ali nismo ništa napravili, mi samo živimo u prošlosti. Ako hoćemo da imamo budućnost, moramo živjeti sad.